Bog svima i dobrodošli u još jedan novi recipeci video recept. Danas radimo jaje na oko. A ne ono tipično jaje na oko, slano za doručak ili za večeru, nego na jedan kolač koji izgledom jako podsjeća na jaje na oko. Radi se o jednom finom kremastom kolaču koji se može raditi ili sa breskvama ili sa marelicama. Odlično ga je napraviti sa svježim breskvama ili marelicama kada im je sezona, ali ovaj se kolač može napraviti u bilo koje doba godine ako koristite kompot od breskva ili kompot od marelica. Idemo na posao. Za ovaj kolač treba nam biskvit. Biskvit se radi od 3 jaja i za početak razdvojit ću bilanke od žumanjaka. Sada kada smo odvojili žumanjke i bilanke, bilanke ću izmiksati posebno u potpuno čvrsti snijeg, a žumanjke ću miksati sa svim ovim ostalim namirnicama. Točan popis namirnica svakako pogledajte dolje u opisu videa, da se ne biste naravno zabunili, jer za kolač moramo biti točni sa tim mjerama. Znači žumanjci, šećer, vanilin šećer, nešto malo brašna, par žlica mlijeka i naravno malo praška za pecivo i otopljenog maslaca. Znači sve ćemo to spojiti sa žumanjcima i na kraju ćemo dodati snijeg od bilanjka. Idemo na posao. Idemo sada spojiti, evo čvrsti snijeg od bilanjka, a ovako izgleda ovaj dio sa žumanjcima i svim onim ostalim namirnicama kako sam i rekla. Znači, dodati polovicu bilanjaka. Jednostavno zato što će se ovako lakše sve skupa spojiti nego da smo stavili sve odjednom. A razdvajali smo iz razloga da nam biskvit bude onako mekši i pahuljastiji. Dok ovo radite, sjetite se upaliti pečnicu. Ona mora biti zagrijana na 180 stupnjeva i da bude baš na vrijeme spremna kada završimo sa pripremom ovog biskvitnog dijela. Sada kada smo izmiješali i spojili ovaj žuti dio i snijeg bilanjaka, pripremite lim za pečenje srednje veličine, znači ovaj moj je otprilike 26x35 cm. Znači mora se namastiti, pobrašniti i u njega izliti ova pripremljena biskvitna smjesa. Nema je puno, ali to je takav kolač u kojem znači stvarno nema puno biskvita, znači nemojte da vas to zbuni. Opet nemojte baš ne imati neki puno veći lim od ovoga jer ona će stvarno biti pretanko. Slobodno lim može biti malkice manji od ovoga, ali nikako veći. Znači to. I sada samo pažljivo razluči ovu smjesu od rubova do rubova kako bi ravnomjerno bila raspoređena po cijeloj površini lima. To se tokom pečenja naravno isto tako ravnomjerno debelo ispeče posvuda. Naša biskvitna smjesa je spremna za pečenje. Obavezno je znači još prije stavljanja u pečnicu, malo ovako treba protresti kako bi ona lijepo onako sjela, što bi se reklo. Pečnica je zagrijana. Biskvit se peče 20 do 25 minuta. Vidjet ćete da je gotov kada onako dobije lijepi smečkasti sloj na vrhu. Nakon toga odmah se bacamo na ostatak ovog kolača. Evo ga. Ovako izgleda kolač nakon 20 minuta pečenja na 180 stupnjeva. Sada dok je biskvit još topao i vruć, preliću ga sa 150 ml, ovaj put soka od kompota, s obzirom da koristim breskve iz kompota. Ako slučajno radite ovaj kolač sa svježim breskvama, onda ga je dobro zaliti bilo kojim sokom koji imate pri ruci, znači nekakvim bistrim sokom, a možete također napraviti preljevanje sa mlijekom, to će biskvitu dati baš onako jednu posebnu sočnost. Biskvit ću sada ostaviti da ovako miruje, da se malo samo prohladi, a za to vrijeme idemo skuhati kremu od pudinga. Dođite, vidjet ćete kako je jednostavno i brzo.
Znači, za kremu vam trebaju 2 vrećice pudinga od vanilije, 700 ml mlijeka, nešto šećera, kažem nešto šećera zato što ovisi o vama. Ja obično stavim 6 žlica šećera, ako volite više slatko, onda stavite koju žlicu više. Trebat će mi još kiselo vrhnje, vidjet ćete zašto. Znači, za početak, ovo je klasični način kuhanja pudinga. Veću količinu mlijeka sam stavila da mi zavrije, a puding miješam sa šećerom. I dodajem jedan mali dio mlijeka od onih ukupno predviđenih 700 ml. Znači ovo lagano ovako promiješati. I čim sad ovo mlijeko zavrije, idemo ukuhati puding. Znači sada ćemo ovaj dio jednostavno samo uliti i ukuhati. I ostatku mlijeka. Znači uz miješanje kuhati tako dugo dok se potpuno ne izgusne, bit će dovoljno samo par minuta. Sada kada nam se puding ovako lijepo izgusnuo i ukuhao, odmah dok je još vruće, u njega ćemo staviti 3 vrhovne žlice kiselog vrhnja. Ovako. Može ići i Millerom umjesto kiselog vrhnja. Znači, bitno je samo da bude nešto, jer od toga će baš onako krema biti posebno fina i osvježavajuća. Sve skupa sjediniti. Tako. I sada odmah idemo sa ovom kremom na još topli biskvit. Znači, odmah ćemo kremu izliti preko još toplog biskvita. Znači, ovo vam je jedan, onako mogli bismo reći, brzi ljetni kolač. Iako se biskvit peče, ali vidjeli ste i sami da je prilično brzo sve gotovo. Ne moramo ništa čekati da se hladi i gubiti vrijeme bespotrebno. Znači, sada ćemo poravnati. I, s obzirom da smo rekli da radimo jaje na oko, napravili smo podlogu za jaje na oko. Sada ćemo preko ove kreme utisnuti cijele polovice bresaka. Znači, rekla sam vam, ja radim sa kompotom od bresaka, pa su ove polovice već oguljene. Ako radite sa svježim breskvama, onda ih svakako evo ugulite prije, jer jednostavnije će se jesti i rezati unutar kolača. Znači, treba ih ovako malo utisnuti u još toplu kremu sa malim razmakom. Ali kada ih slažete ove polovice, gledajte samo da budu baš onako u redu jedna iza druge, kako bi se ljepše vezali kada nam kolač bude gotov. Meni je za ovaj kolač bilo potrebno 2 velike konzerve ovih polovica i kompota. Sada ako budete koristili svježe voće, sami ćete procijeniti, evo, u ovisnosti koliko vam je veliki lim, koliko komada bresaka će vam biti potrebno. Evo ga. To je to. Sada odmah, dok se nije sve ni potpuno ohladilo, idemo na završni korak. Završni korak je preljiv za torte. Preljev za torte koji ćemo napraviti radimo, znači, od kupovnog preljeva za torte. Ima različitih proizvođača na tržištu, znači koji god svijetli preljev za torte može ići. Rabim 2 vrećice preljeva za torte i obično na tim vrećicama preljeva obično budu vam i upute kako se on priprema. S obzirom da radimo voćni kolač, onu količinu vode koja je inače potrebna za izradu preljeva za torte, ja sam samo zamijenila jednim dijelom soka od kompota. Tako je puno ukusniji preljev, a ako ne radite ovaj kolač sa sokom od kompota, odnosno sa breskvama iz kompota, dobro je staviti neki fini bistri sok. Znači, 500 ml te tekućine, znači ili voćnog soka ili vode, ćemo zagrijati u lončiću. Ostavit ćemo, evo, otprilike 200 ml na stranu. A u jednoj posudici pomiješat ću 1-6 žlica kristal šećera i 2 vrećice ovog preljeva za torte. Sa ostatkom ovog soka. Sada jedino moram sačekati da ova tekućina zavrije. Pa ćemo ukuhati, evo, ovo ovdje sve umučeno.
Sada kada je ovaj dio tekućine došao skoro pa do samog venja, bacit ću unutra, znači ovu smjesu od preljeva za torte i šećera i bijela soka. I uz polagano miješanje zagrijavati dok potpuno ne provrije. Čim provrije, mičemo sa vatre, hladimo minutu i preljevamo preko kolača. I evo ga sada sa vrućim preljevom za torte koji se nakon ukuhavanja hladio samo jednu minutu. Idemo preliti ovaj kolačić. Evo ga. Nema veze ako ovi vrhovi breskvica ostanu ovako nepokriveni. To je sve ok i baš tako treba i biti. Znači, naše jaje na oko je došlo svome kraju. Kao što i sami možete vidjeti, stvarno onako na prvi pogled izgleda kao jaje na oko. Puno je bolje. Iako volim jesti jaja na oko, volim jesti jaja na sve moguće načine, ovo jaje na oko je nešto fantastično. Nadam se da ćete probati što prije napraviti pravi jedan onako voćni, ljetni, osvježavajući kolač. Moramo sačekati da se ovako sad potpuno rasladi. Dok se ne rasladi, nemojte ga micati, zato što prelje za torte mora odmirovati, jer jedino tako će ostati baš ovako glatka, sjajna površina kako mora i biti. Nakon toga možete staviti u hladnjak da se rasladi baš onako do kraja, tada možda i najbolje prija. Rezati na kocke, znači na svaki desertni tanjurić ide po jedna ova kockica sa jednom breskvom u sredini. Ljudi, ja se nadam da sam vas nagovorila da probate jaje na oko u slatkoj varijanti što prije. Pišite mi u komentarima kako vam se svidio ovaj video, stisnite koji like ako vam se doista svidjelo, budite s nama i neki sljedeći put. Vidimo se!